Evo, pozdrav Sandra, evo nas u još jednom podcastu. Bog Toni, bog svima. Evo, zadnji put smo pričali o mirovinskom sustavu u Hrvatskoj, pa smo vidjeli kako ovaj, ne piše mu se sjajno, znači brojni su nekakvi problemi. Pričali smo i kakva je ta struktura mirovinskog sustava, znači ta tri stupa, prvi, drugi treći stup. Danas ćemo se fokusirati baš na prvi stup, znači o čemu se radi. Dakle, to je nekakav onaj prvotni oblik u kojem su svi mirovinski sustavi postojali, dakle, od tog još prvog koji je uveden u, u Njemačko, dakle, Otto von Bismarck, znači, sadašnji radnici su financirali sadašnje umirovljenike, znači, odvaja se nekakav postak plaća, u Hrvatskoj je to 15%, znači, od, od bruto plaće koje se odvaja za trenutno umirovljenike, to je najkraće rečeno prvi stup, dakle, to ne možemo birati taj iznos, jednostavno, po, po slovu zakona moramo ga odvajati, jer zapravo sa njim financiramo sadašnje umirovljenike, ali naravno i naša buduća mirovina će ovisiti donekle il, i o tome koliko smo platili jel, u taj prvi stup, odnosno koliko nam je plaća bila kroz taj radni staž. Pa evo, Sandra, ako se možeš nadovezati o čemu zapravo ovisi koliko ćemo imati mirovinu iz, iz prvog stupa? Pa da, prvo možda da pojasnimo da i obzirom da komentirali smo da ja malo ipak znam tu više detalja od tebe jer sam proučavala obzirom što vjerojatno moja generacija kad dođe u ove godine počne više čitati u svemu, sigurno ne bi s 30 godina i nisam s 30 godina o tome toliko čitala, ali ono zanimalo je prije svega kad mogu jel, i u koju tip mirovine koristiti, tako da mislim da je važno da kažemo da ono za nekakvu starostnu mirovinu o kojoj ćemo danas više pričati, je potrebno ipak skupiti 65 godina života i 15 godina minimalno staža. Jel? Za neki raniju ili prijevremenu takozvanu mirovinu to je onda 60 godina života i 35 godina staža. E sad, to su uvjeti za muškarce, dok za žene se tek zapravo, žene će od trideset isto imati takve uvjete, danas su to nešto malo fleksibilnije, odnosno žene mogu ranije trenutno i u starosnu i u prijevremenu. Tako da prvi kriterij što si rekao je neka dob, kad napunimo određeni, određeni broj godina. E sad, hmm. drugi, drugi dosta važan element je staž u izračunu samome jer ćemo o broju godina koliko smo proveli u nekakvom sustavu dobiti i više novaca jel kao kroz mirovinu znači ono staž igra ulogu i mislim da smo zadnji put komentirali da u nas je taj staž negdje oko 30 godina, pa iz tog razloga i mirovine su prilično skromne. Ne samo iz toga, ali jedan od velikih razloga je i taj relativno kratki staž. Dok tako, naravno, da, visa u Hrvatskoj, 40... to, u Hrvatskoj to je trenutno 31 godinu. Da. Ali isto tako i ovo što smo rekli, šezdeset 65 godina za starostnu mirovinu, to su trenutne brojke, možda moju generaciju ne bi trebalo iznenaditi ovaj, ako će te brojke biti nešto više u budućnosti, kao što vidimo, zadnji put smo spomenuli, brojne države danas u Europi je već imaju tu granicu na 67 godina, tako da, eto, da, da nas možda ne iznenadi. Da, i mislim da će to biti realnost, e, pogotovo, mm. evo, kao što si rekao, možda ne moja, ali tvoja vrlo izgledno, mm. e, tako da taj neki broj godina koje provedemo, kao što sam rekla, u sustavu će ti odrediti neku mirovinu i ono što je zapravo poražavajuće da kod nas, ta godina nekakvog rada ima svoju cijenu, bar kad je mirovina u pitanju, a to iznosi neki 12,26 eura, ako se ne varam, po zadnjoj, po zadnjoj to je takozvana aktualna vrijednost mirovine koju država propisuje i svaki put, je, znači svaki šest mjeseci je, ajmo reći, uvećava za neku stopu inflacije otprilike. Tako da oko 12. eura možemo reći da je vrijednost nekakve godine rada, što sigurno nije puno. I treći element je zapravo možda i najvažniji, a to je nekakav omjer naše zarade kroz cijeli radni vijek u odnosu na prosječnu bruto hrvatsku plaću. Znači, ne uzima se kao nekad, mislim da je bilo ono, najbolji deset godina, možda se neki sjećaju takvih kriterija, i ono što je žalosno je ti kriteriji su stalno plivajući, pa ovo što sad i ja pričam od danas, možda za pet godina ili manje će biti drugačije, ali trenutno se uzima nekakav omjer kroz cijeli radni vijek znači na primjer moje bruto plaće i hrvatske bruto plaće godinu za godinu i onda se to uzima nekakav ponderirani prosjek što znači da ne znam ako je usmimo na primjer da zarađujem kroz cijeli radni vijek otprilike dvostruko u odnosu na prosječnu hrvatsku plaću taj koeficijent je dva i on je ograničen što znači da ljudi koji zarađuju ne znam možda pet i više puta u prosjeku od, od prosjeka plaće Hrvatske, oni neće dobiti jednog dana pet mirovina, već će dobiti ograničeno je na triosam tako da u jednom trenutku i što sam ja računala, možda nekim ljudima se kada dođu u neke godine i ne isplati ajmo reći, barem zbog mirovina iz prvog stupa više raditi, ali moraju pričekati onda taj neki tu dobnu granicu koja je kriterij za dobijanje mirovine. Sad ne znam, sam pojasnila ili, ili sam još više zbunila ljude, ali da ponovim znači ono godine staža, puta aktualna vrijednost mirovine koju što sam rekla nekakvih 12. eura trenutno puta taj koeficijent omjera vlastite plaće i prosječne bruto plaće u hrvatskoj i onda kako je država vidjela da je to sve jako mizerno dala je jedan dodatak svima od 27%, znači to se još treba uvećati za neki 20, 27%, prije je bio do, do unatrag ove godine kriteriji različit za one koji su koristili ili će koristiti kombiniranu mirovinu, znači mirovinu iz prvog i drugog stupa od onih koji će samo prvi stup, ali od ove godine tih 27% za sve. Pa evo, znači ono, pomnožite si nekako te četiri stvari, i to je otprilike neki iznos koji mirovine iz prvog stupa koji možete očekivati. Tako je, da. Ovaj donedavno je to bilo podosta komplicirano, ta nekakav samostalni izračun, vidjet ćemo kasnije da evo, postoji i službeni kalkulator koji nam barem može pomoći u tome, odnosno moramo ga više shvatiti kao nekakvu aproksimaciju, ali evo da, da tu spomenemo neke stvari, znači mislim da smo i zadnji put to spomenuli, ali nije, E, ne bi bilo loše spomenuti opet, a to je da unatoč tome što se tih 15% izdvaja iz bruto plaće jel, za sadašnje umirovljenike, naravno i za, za neku našu buduću mirovinu i dalje, e, nekakvih 40% ako se ne varam e, mirovina i dalje se ovaj, isplaćuje iz proračuna direktno, tako da velika je tu rupa u mirovinskom sustavu, dakle taj prvi stup definitivno nije dovoljan e, ni za nekakve sadašnje potrebe kamoli za možda nekoliko desetljeća ako se nastave nekakvi demografski trendovi e, koji su dosta bili negativni pogotovo u zadnjih desetak godina od ulaska u, u Europsku uniju. E, tako da ne piše se nešto sjajno čak dakle, uz taj dodatak što se rekla dvadeset sedam na mirovinu iako moramo reći da su porasle e, ipak značajno mirovine u posljednjih godinu dvije tri ali isto tako imamo i inflaciju koja je bila e, značajno viša tako da treba naravno i inflaciju tu, tu uračunati. E, druga nekakva napomena je naravno da postoji penalizacija ako odemo ranije u mirovinu, dakle bit će mirovina nešto niža, odnosno možemo dobiti i nekakav dodatak na mirovinu ako odemo u mirovinu, dakle nakon propisanih onih 65 godina starosti, dakle ako nastavimo raditi. Pa evo, Sandra, imaš li možda brojke za jedan i za drugi slučaj? Pa u biti e, imam, e, nije, nije ajmo reći stimulativno otići ranije puno, e, pogotovo ljudi koji su ne znam, nemaju ono zadnji put smo pričali e, u jednom od podcasta e, više izvora prihoda. Znači ako im je doslovce ono što su zaradili kroz radni sustav, a većina je takvih. Uh, idu, idu u nekakvu prijevremenu mirovinu, onda je na snazi ta nekakva penalizacija, pa se ne znam, za svakih mjesec dana ranije godlaska od te dobne granice od 65 godina se umanjuje mirovina za 0,20% uh, i to znači maksimalno do 5 godina, što znači da se trajno umanjuje za neki 12% je znači ograničenje uh, limitiranje ipak ta, to umanjenje na 12%, ukupno, ali to je značajno jer je trajno i za taj velik broj ljudi je to još dodatni neki udarac. A kao što si rekao, ako ostaneš dulje u nekakvom uh, žrvnju, onda ćeš dobiti za svaki mjesec duljeg ostanka 0,34% prema trenutnim pravilima i kao što sam rekla stalno se to nešto mijenja tako da ono dvije osobe uh, odu u mirovinu u razmaku od godine dana i imale su isto ra možda evo plaće i sve uvjete a na kraju dobijaju različite mirovine stvarno je tu jako fluidno. Uh, i konkretno ove osobe onda mogu dobiti nekakvu uvećanu mirovinu i to ide do nekih 20%, znači isto tako nekih pet godina se, ajmo reći, uzima u obzir, uh, praktično to znači da neko do 70. godine šljaka, ajmo tako reći, i dobit će nekakvih 20% više. Da, ovaj, nemojte nas dakle hvata za riječ, ako idete u mirovinu za 20, 30 ili više godina, vrlo vjerojatno će biti promjena, te brojke će biti ovaj, drugačije, ali dobro je u svakom slučaju znati kakva je trenutna situacija, kakvi su nekakvi trendovi i kako to trenutno izgleda. E sad rekli smo dakle te nekakve faktore o kojima ovisi izračun mirovine, ali evo od nedavno baš imamo i službeni kalkulator Regos, ali, dakle mirovinski kalkulator koji možemo koristiti na dva načina. Jedan način je anoniman, dakle, bez da dijelimo ikakve naše osobne jel, informacije. Evo, ću ga tu i na ekran. Odnosno, jel, Možemo, možemo ga gledati i, za nekakvu i drugu osobu i supružnika i tako dalje, što već, ali ako imamo neke osnovne podatke, dakle, koji su to podaci, dakle, spol, muški, ženski, datum rođenja, onda pitanje jeste, jeste li osigurani u drugom stupu, dakle, od reforme Mirovinskog sustava 2002. godina, ako se ne varam, Sandra, li tako, poslije drugi stup. Okay. E, tako da, evo, tu stavite da ili ne, onda jeste li osigurani u trećem stupu, dakle, pričamo o drugom i trećem stupu malo više na idućim, na idućim epizodama. Onda imamo očekivanu dob kod umirovljenja, tu vidimo da piše minimalno 60 godina, dakle, to je ta nekakva prije vremena mirovina, što smo rekli, najraniji mogući odlazak. Naravno, možemo tu staviti 65, možemo staviti koju godinu jel, više ako planiramo ostati malo, malo dulje zaposleni, jel, osigurati malo višu mirovinu po mogućnosti. Trenutni staž, dakle, koliko smo skupili do sad i ovaj zadnji faktor koji je možda, onako, većini će možda biti najteže izračunati, dakle, procijeniti nekako omjer mjesečne bruto plaće, odnosu na prosječnu bruto plaću u Republici Hrvatskoj. Dakle, možemo mi svi otići u i pogledat izvode plaća, pa usporediti sa, sa, tom godinom kolika je bila prosječna i tako dalje. Za većinu ljudi će to možda biti malo, malo previše matematike, ali barem možemo dobiti nekakvu grubu procjenu. Jel? Je li to otprilike, znači, ne znam, plaća prosječna, pa je to 100%, ili je to bilo 10% manje, pa ćemo staviti 90%, ili je to bilo nešto malo više, pa ćemo staviti, ne znam, 120% i tako dalje i sadašnje stanje na osobnom računu u obveznom mirovinskom fondu odnosno drugi stup dakle koliko tamo imamo tu pišemo nekakav iznos evo recimo ne znam pet eura i onda stisnemo prikaže rezultat i također je li kategorija drugog stupa o ćemo pričat također idući put dakle a b ili c vidjet ćemo koje su razlike mislim da moraš upisati pet tisuća a ne okej. <laughs> ne, samo 5 eura, imam pet tisuća. Nisu ovo inače moje brojke, osim ovaj datuma rođenja tako da evo... Da, i ovaj postati... staž je skroman, tako da, da, da. ne možeš ko mi želi poslati čestitku da, da zna ovaj, kada sam, sam rođen. <laughs> ovaj, ostalo sam stavio ovako bez veze. I onda znači imamo, dakle, scenarij umanjenih izgleda, ali pretpostavljam da je to e, uzima u obzir nekakve e, prinose e, drugoga stupa, ili koji nisu koji su manji, nekakvi od očekivani, pa onda imamo realne izglede, imamo uvećane izglede, ali sad vidimo kolika bi nam bila mirovina, dakle ako koristimo mirovinu samo prvog stupa, dakle ako jedan drugi stup prebacimo u prvi, ili ako kombiniramo prvi i drugi stup kolika bi bila mirovina, malo ćemo više o tim kombinacijama pričati na idućoj epizodi, ali evo samo toliko da vidite da postoji, dakle, način kako barem možemo dobiti onako odlokativno rečeno, kolika bi nam mirovina trebala biti, naravno ako svi ovi faktori nastaje biti ovakvi, jel? znači može tu dosta utjecat, recimo za mlade osobe, jel? možda sad nemaju plaću koja je prosječna, ali će kroz godine jel, radom i tako dalje možda imati plaću koja je iznad prosječna, pa će te brojke biti značajno drugčije, tako da evo, možda tu možete staviti nekakvu i vlastitu procjenu, kažem, možda taj faktor je nekako najviše variabilan, ovi ostali manje više ih možemo dosta, dosta dobro ovaj, predvidjeti. Pa obzirom da ja vjerujem da će mirovine ovu bar za mirovine iz prvog stupa više gledat možda starija ekipa mm. važno je reći da ono osim ovog anonimnog kalkulatora gdje on ajmo reći daje neke smjernice pogotovo mlađima koji ono cijeli radni vijek je pred njima još bolja varijanta za nazovimo starije osobe je da se pod istim tim na toj istoj stranici zapravo prijave preko sustava e građani i zapravo tada će sustav učitati njihove stvarne podatke. Evo ja baš sad gledam moje znači podatke i u koja gdje možete razviti tri scenarija. Izračuna jedno je što bi bilo kad bi danas sa današnjim stečenim uvjetima, znači dosadašnjim stažom ja konkretno pričekala i dosadašnjim uvjetima kad bi danas prestala raditi, pričekala nekakvu 65. godinu života kako se mirovini tada mogu nadati. Znači, danas imam 50, što bi bilo kad bi prestala raditi sa 65 i čekala 65. godinu, naravno moram živjeti negdje između toga od nečega, ali ajmo reći da je to nekakav model gdje možete vidjeti što bi bilo kad bi bilo. Drugi, druga simulacija je sa današnjim uvjetima, znači plaće, kontinuirani radni uvjet, znači isti uvjeti, isti sta, i bildate staž do 65. godine, znači to je ona situacija gdje bi ja radila do 65. po današnjim uvjetima i treća neka simulacija je š, opet gdje možemo mijenjati nešto od tih parametara. Tako da je to dosta zgodno opet kao orijentir. Treba reći da unatrag, pa evo sad par mjeseci, to je znači kalkulator je dostupan tek od ove godine, smo praktično mogli ili si sami računati, ja sam dosta računala sebi, računala sam i drugima, ili ste morali pričekati doslovce da imate prve uvjete bilo za prijevremenu ili starostnu mirovinu. Mislim da smo na jednom webinaru, baš ti i ja, komentirali kako bi bilo super da se nekakav kalkulator ovog tipa omogući ljudima, upravo iz razloga što ovi podaci postoje. Jak se ne varam, ti si rekao da u Švedskoj se dobija čak i često i taj neki izračun od države, htio ne htio dobiješ ga, jel kao uvid ili kao neku informaciju što mislim da je super stvar. Tako je, da, čim se logiraš zapravo postoji stranica, vam reći, mirovinskom, čim se logiraš tamo vidiš jel kolika ti je trenutna plaća i pretpostavku jel da ćeš toliko otprilike zarađivati u budućnosti koliko bi te trebala biti nekakva bruto mirovina, jel? Da. znači to je taj neki scenarij b po ovome kako te mm. razumijem što bi bilo kad bi radio po današnjim uvjetima do, uvjeta starosne mirovine ja osobno mislim ovo je veliki pomak za nas mislim da je to relativno zgodno napravljeno vizualno ono što vidim kao problem je što malo ljudi razumije to čitati. Ja će, evo, pa si me motivirao, ja ću napisati neki tekst o tome, jer jednostavno htjela bi usporediti izračune koje sam sama sebi radila sa ovim što je kalkulator izbacio. I ono što sam evo i kontaktirala i Tonija Miluna nedavno je da je nejasne su baš pretpostavke cijelog izračuna, jer znam da je i on to gledao. suštinski je ono pitanje u, kojim mi zapravo vrijednostima pričamo. Jel? Pretpostavka naša je da se radi o sadašnjim, znači morali su se raditi neko diskontiranje budućih iznosa, pa je, ali to na, konkretno nije navedeno na stranicama ili bar ja nisam pročitala. Uh, mislim da je to ovo kao neki prvi korak super, uh, ne znam koliko je potrošeno, neki 7 miliona, ako se ne varam, daj mi, daj mi samo, ovaj, mislim da piše čak na ovoj stranici anonimnog kalkulatora, koliko je država uložila u ovaj je, kalkulator. Piše da 7 miliona 189 tisuća eura, tako da nije baš mali iznos. <laughs> rekli bi zlobnici da bi se to mogli i za manje, ali evo, drago nam da barem imamo tako nešto, el, tako da koristan alat u, u svakom slučaju da država nije baš ajmo reći najbolji ugovaratelj poslova ovoga ovoga tipa e, i ka, ono što sam nekako kažem mislim da ima tu još puno prostora za poboljšanje kao neka prva informacija je dobra ali za nas koji malo hoćemo čačka dublje mislim da nam treba malo više e, koje su to pretpostavke unutra ugrađene. E, ono što je, mislim, kvaliteta ovakve informacije u tome što mo, tad možete vidjeti, ok, ako me to čeka, jel, ako su to iznosi na koje mogu računati, što moram sam, i ti ja ono zagovaram o tu privatnu neku štednju, što moram sam napraviti da se te iznose ili tu nekakvu starost osiguram i da živim dostojanstvenije od onoga što eventualno mogu dobiti kroz ovo. I ono što ljudi jako, znači konkretno podcijenjuju iz mase razgovora koje imam i kao što, si, kao što smo rekli na početku, ljudi misle da će raditi do vijeka, znači to je neki možda 40 godina aktivnog rada, međutim prosjek kaže da smo na neki 30 godina. Znači iz razno raznih razloga ljudi ne dožive tih 40 godina staža, to jest ne odrade tih 40 godina staža i ono, konkretno zbog toga su im mirovine prilično male, kao mm. jedan od razloga, a Znači razlozi mogu biti od toga da vas poslodavac doslovce ono izbaci na ulicu do toga da ste zdravstveno u stanju koje ne može, zbog kojeg ne možete raditi. Znači, treba po meni ovo uzeti kao informaciju, eventualno onda razmisliti o dodatnim načinima, kao što smo rekli, ili zarade kroz koje ćete stvoriti neku štednju, ili izdvajanja nekog, ili smanjenja potrošnje gdje će onda jedan dio štednje ići u dal mirovinsku, pričat ćemo o, o možda trećem stopu eh, odnosno dobrovoljnoj mirovinskoj štednji ili u nekakve privatne oblike štednje. Tako da mislim da je ovo dobar motivator da se krene u, u ono razmišljati o, o mirovini i budućnosti. Tako je, da. Nažalost, ne možemo tu utjecati na sve faktore. Spomenala si zdravstvene razloge, spomenula si ne znam otkaz od poslodavca, to može biti ne znam ako se desi neka nova financijska kriza. Recimo, znamo da nakon 2008. pa sve tamo dvije tisuće četrnaest za dobar broj građana bilo je teško uopće naći posao, ali to su bile nekakve te ove godini gdje je ekonomija bila poprilično usporila, jel, barem kad gledamo u odnosu na, na danas. Um, isto tako, dakle, možemo i pričati i o nekakvim tehnološkim promjenama, evo sad ima umjetna inteligencija koja dolazi, koja uzima već jako puno posla, baš sam jučer pročitao da, da je već uzela nekakvi 30% poslova, grafičkog dizajna, ali i te nekakvih drugih ovaj, posla koji se bave nekako obradom, slikom, zvuka, videa i tako dalje. Tako da evo, jednostavno ne možemo, ne možemo na sve utjecati, pogotovo taj prvi stup, rekli smo, jel, moramo izdvajati koliko moramo. Ono na što možemo utjecati je nekako raditi na našim znanjima, vještinama, da budemo što je moguće više nezamjenjivi na svom radnom mjestu, da jel, po mogućnosti i, i zarađujemo nešto više onda i u budućnosti, pa da e, tim onda utječemo na, na povišenje e, naše očekivane mirovine, a za ove druge e, dijelove, dakle, drugi stup, treći stup to ćemo pričati više u idućim epizodama. Da, evo ja bih s tim stala kažem, neki pomaci su napravljeni u tom osvješćivanju e, i mislim da država to i ne promovira možda iz razloga ko, <gled> nekakve pouzdanosti ovih kalkulacija mm -hmm. koje još tek treba po meni zaživjeti, ali ali ako ništa drugo smo rekli, evo vam jedna informacija više, izvrtite si brojke, napravite izračune, komentirajte u videu što ste dobili, odnosno koliko ste zadovoljni s tim što ste vidjeli, pa ćemo evo i kroz neko pisanje kasnije na našim blogovima pokušati malo detaljnije o tome, a evo za prvu informaciju nadam se da vam je mi bilo korisno, pa vas pozivam evo da pogledate i da si napravite izračun. Da, hvala vam na gledanju, odnosno slušanju. Ako ima neka tema koju želite da obradimo, pišite nam u komentarima i kao uvijek preplatite se na kanal ako već niste i vidimo se u idućim epizodama. Pozdrav, čao!